Dragi posjetitelji, dobrodošli u izložbu robota. Uđite, otkrijte svijet budućnosti. Želimo vam ugodan boravak. Dragi posjetitelji, dobrodošli u izložbu robota. Uđite, otkrijte svijet budućnosti. Thank you.
Ну, ты вообще много. А вы тут человек не умозный. Ho voluto sedere più male e ultra. Može učitati u moju bazu podataka. Kao što je popis trgovina smješten indikatorima ustanova ili čak podaci o stanarima i zakupcima nekretnina. Thank you.
Većina podataka ima i tu svoju elitnu navigaciju, tako da se može samostalno kretati